Kiša je neumoljivo udarala po vjetrobranu srebrnog Mercedesa, toliko snažno da su brisači jedva slijedili tempo. Marko Vlahović čvrsto je držao volan, napeto promatrajući zamagljen put pred sobom. Pored njega, na suvozačevom sjedalu, njegov partner i prijatelj Ivan Kovač nervozno je kuckao prstima po koljenima. Marko, zašto se ne zaustavimo negdje? Predložio je Ivan, namještajući kravatu. Vidljivost je gotovo nula, a još nas čeka 300 km do Zagreba. Marko je odmahnuo glavom. Njegovo energičanog lica, s uredno podrezanom bradom i brkovima, odražavala se odlučnost. Iza skupih naočala s tankim okvirom blistale su sive oči, hladne poput onih uspješnog poduzetnika naviknutog na ostvarivanje svojih ciljeva. Imamo sastanak s investitorima sutra u 9 sati, podsjetio ga je. Ovaj ugovor od 50 milijuna eura ne može čekati. Ivan je uzdahnuo. Nakon mnogo godina prijateljstva i zajedničkog poslovanja, dobro je poznavao Markova svojstva. 40-godišnji milijunaš sagradio je carstvo i svaku minutu svog života cijenio je kao zlato. U autu je vladala napeta poslovna atmosfera. Na stražnjem sjedalu ležale su mape s dokumentima, rezultat trodnevnih pregovora u Splitu. Marko je mjesecima pripremio ovaj posao koji bi njegovu tvrtku doveo na europsko tržište. Sjećaš li se kako smo počeli? Rekao je Ivan iznenada, gledajući kišu. Također smo zajedno putovali iz Splita, ali vlakom. Marko se nasmiješio. Tada su bili mladi, ambiciozni diplomci koji su sanjali o osvajajući poslovni svijet. Tko bi pomislio da ćemo upravljati milijunima? Odgovorio je. Iako put nije bio lagan, posebno prve godine, kimnuo je Ivan. Sjećam se kako si radio 18 sati dnevno, bez vikenda, bez odmora, kao da bježiš od nečega. Marko se zatezao. Ivan je ponekad bez razmišljanja dodirivao bolna pitanja. Da, bježao je od prošlosti, sjećanja, osjećaja krivnje zbog napuštanja obitelji. Odjednom se nebo otvorilo. Pljusak se pojačao, a auto je podrhtavao pod udarima velikih kapi. Marko je bio prisiljen smanjiti brzinu na minimum. Prokletstvo, opsovao je, prvi put tog dana pokazujući emociju. Gdje smo? Ivan je izvadio telefon, ali ekran je pokazivao odsutnost signala. Nema pokrivenosti. Čini se da smo negdje u Varaždinskoj županiji. GPS pokazuje da prolazimo pokraj sela Donja Voća. Put se vijugao između brežujaka posutih rasutim drvećem. Od naselja nije bilo ni traga već pola sata. Oko njih protezala su se polja i mala šumarka. Ponekad bi se pojavila napuštena seoska kuća, ostavština prošlih vremena. Marko je shvatio da nastaviti put u ovakvim uvjetima bilo je iznimno opasno. Sjetio se vijesti o strašnim nesrećama na autocestama za vrijeme jakih kiša. Prije nekoliko mjeseci, u sličnim uvjetima, nedaleko odavde, dogodila se sudnica koja je uzela 4 života. Novac neće pomoći ako ne stignu živi. Odjednom je zasjala slaba svjetlost naprijed. Iza zavoja pojavio se mali jednokatni objekt s trepčućim natpisom Restoran Izvor. Kosac krov, oljuštena boja na zidinama. Objekt je očito doživio bolje dane. Tamo je naša spasenja, promrmjao je Ivan. Iako nije baš privlačno. Marko je napravio grimasu. Naviknut na restorane razine Mikalina, rijetko je ulazio u ovakva mjesta. Posljednji put je jeo u restoranu na cesti prije 10 godina, i to samo jer mu se pokvario auto, ali nije bilo izbora. Parkirao je pokraj starog Seata i stare kombi vozila. Po registracijskim oznakama činili su se kao lokalni stanovnici. Pod olujnom kišom potrčali su prema ulazu, trudeći se ne previše nakvasiti svoje skupocjene odijela. Vrata restorana zaškripala su kad su Marko i Ivan ušli. Dočekao ih je miris pijaržene lukanke, peršina i nečega toplog, domaćeg. U maloj blagovaonici bilo je samo 6 stolova prekrivenih kariranim stolnjacima. Na zidovima su visjele izblijedjele fotografije lokalnih krajolika i dječji crteži, vjerojatno dijela mjesnih učenika.
Za jednim stolom sjedio je muškarac u radnoj jakni, koncentrirano jedući nešto iz duboke zdjele. U kutu je drijemao starac s novinama na koljenima, tipična slika provincijskog restorana. Atmosfera je bila jednostavna, ali čista. Nije bilo pretenciozne dekoracije, ali se osjećalo da ovdje održavaju red i da goste tretiraju s ljubavlju. Na prozorima su bile macete s geranijima, a pokraj šanka svjetlucao je akvarij s zlatnim ribicama. Dobrodošli, čuo se melodičan ženski glas. Pristupila im je djevojka od oko 25 godina s kestenjastim očima i plavom kosom. Nosila je čist, ali očito ne novi pregač. U njezinim pokretima osjetila se prirodnost osobe koja se iskreno raduje gostima. Užite, sjednite gdje želite. Zovem se Ana. Što ćete naručiti? Navlažili ste se od kiše. Marko je pogledao oko sebe. Iznenadilo ga je da u ovakvom objektu vlada posebna atmosfera udobnosti i topline. Imate li jelovnik? Upitao je, sjedajući za stol pokraj prozora. Naravno, Ana im je pružila istrošenu mapu s nekoliko listova. Ali odmah ću vam reći da ovdje imamo domaću kuhinju. Ništa rafinirano, ali sve svježe i ukusno. I kuhamo ne zbog obveze, već s dušom. Ivan je pregledao jelovnik. Povrtna juha, gazpacho, kotleti s pireom, palačinke s sirom, uobičajeni jelovnici španjolske kuhinje po vrlo demokratskim cijenama. Ništa slično refiniranim restoranima gdje su obično ručali. Koje je vaše najpopularnije jelo? Upitao je Ivan s interesom. Što nam preporučate? Oči Ane zaiskrile su se. Morate probati našu povrtnu juhu s češnjevkom od kruha. To je zvijezda našeg restorana. Priprema je vlasnica Marija. Ima zlatne ruke, vjerujte mi. Ljudi dolaze iz susjednih sela samo zbog njezine juhe. A što je čini posebnom? Upitao je Ivan radoznalo. Ne znam kako to objasniti, razmislila je Ana. Recept izgleda obično, ali njoj uspijeva na poseban način. Kažu da je tajna u tome što kuhinja s ljubavlju. Možda je to istina. Marko je bio na rubu da usprotivi. Nije jeo povrtnu juhu 10 godina, preferirajući lagane salate i morske plodove. U njegovom svijetu poslovnih ručkova nije bilo mjesta za tako jednostavna jela, ali nešto u djevojčinom glasu natjeralo ga je da pristane. U redu, kimnuo je. 2 povrtne juhe s češnjevkom i kavu ako imate. Da, pripremit ću svježu kavu, obradovala se Ana i uputila se u kuhinju. A dok čekate, želite li vrući čaj? Ogrijat ćete se nakon kiše. Ivan je pažljivo pogledao prijatelja. Za 20 godina poznanstva nikada nije vidio Marka da naruči nešto slično u ovakvom mjestu. Obično je bio vrlo zahtjevan prema hrani i preferirao je provjerene lokale. Kako si? Upitao je tiho. Ne žališ što smo stali? Marko je skinuo naočale nakvašene kišom i obrisao ih papirnom salveticom. Ne znam, priznao je. Samo sam umoran od putovanja, a ovdje je nekako mirno. Davno nisam bio u ovakvim mjestima. Van je kiša nastavila padati. U restoranu je bilo toplo i tiho, osim ritmičnog kuckanja starog zida i tihog šuškanja iz kuhinje. Marko je neočekivano osjetio kako ga napetost napušta. Nema poslovnih poziva, nema žurbe, samo tišina i mir. 15 minuta kasnije, Ana je donijela narudžbu. Juha je poslužena u dubokim keramičkim tanjurima, a pokraj njih bile su zlatne češnjevke obilato preljevene umakom od češnjaka. Miris je bio toliko primamljiv da je Marku nevoljno zakružalo u želucu. Dobar tek, poželjela je konobarica i otišla do drugog stola. Ako nešto ne odgovara, odmah mi javite. Ivan je prvi okusio juhu i zapeo se s žlicom u ustima. Bože moj, prošaptao je. Ovo je nevjerojatno. Marko je skeptično uzeo žlicu, ali već nakon prvog zalogaja shvatio je da prijatelj nije pretjerao. Juha je bila izvanredna, bogata, aromatična, s savršenim balansom kiselosti i slatkoće. Meso se topilo u ustima. Povrće je zadržalo teksturu, a čorba je imala dubinu okusa koju nije pronašao ni u skupljim restoranima. Bilo je to potpuno drugačije od uobičajene restoranske hrane.
U svakom zalogaju osjetio se ne samo kulinarska vještina, nego i nešto više, kao da je u ovom jelu stavljen komadić duše. Kako je to moguće? Promrmljao je kušajući češnjevku. Ova je bila ne manje savršena, zračna, s harskavom koricom i mekom mrvicom. Oba poduzetnika jela su u tišini, potpuno upijeni u neočekivano kulinarsko otkriće. Marko, koji je obično hranu doživljavao samo kao gorivo za tijelo, iznenada je osjetio nešto zaboravljeno, djetinji užitak u ukusnoj hrani. Sjećanja su ga preplavila. Bio je mali dječak koji sjedi u kuhinji i gleda majku kako priprema jelo. Miris peršina, zvuk kuhane čorbe, njezin nježan glas. Marko je brzo odagnao te misli. Prošlost je bila prošlost. Marko, rekao je Ivan tiho kad su završili. Bio sam na mnogim mjestima. Kušao sam kuhinju najboljih kuhara svijeta, ali ovakvu juhu nikada nisam jeo. Marko je kimnuo. U prsima mu je nikla čudna emocija, mješavina iznenađenja, divljenja i nečeg što nije mogao definirati. Imao je osjećaj da je okusio ne samo hranu, nego i komadić tužeg života, tuže priče. Moramo zahvaliti kuharu, odlučio je odlučno i pozvao Anu. Slušam vas, odgovorila je djevojka. Prenesite, molim vas, našu zahvalnost kuharu. Bila je to izvanredna juha. Rado bismo osobno zahvalili majstoru. Ana se osmjehnula. Kako je lijepo. Marija će se toliko obradovati. Uvijek brine hoće li gostima biti po volji, posebno takvim važnim gospodinima kao vi. Sad je zovem. Upravojila se u kuhinju, a Marko je izvadio novčanik. Planirao je dati kuharu dobru napojnicu. Takav talent zaslužuje priznanje. Interesantno. Tko li je taj majstor? Razmišljao je Ivan. Vjerojatno stari, iskusni kuhar. Takvi recepti očuvavaju se desetljećima. Marko je kimnuo u znak slaganja, očekujući vidjeti čvrstog kuhara s bijelim šeširom. Možda je ta osoba prije radila u dobrim restoranima, a onda se iz nekog razloga našla na selu. Ili je lokalni talent koji je cijeli život usavršavao obiteljske recepte. Iz kuhinje su doprle tihe glasove, zatim zvuk koraka. Vrata kuhinje su se otvorila i izashala je žena. Marko je podignuo pogled, a svijet kao da je stao. Ispred njega je stajala krhka žena od oko 60 godina s brašnom na pregaču i blagim pogledom u plavim očima. Siva kosa bila je pažljivo svezana pod maramom, ruke su bile označene godinama rada, ali su pokreti zadržali onu milinu koju je pamtio iz djetinjstva. Bila je to njegova majka, Marija Vlahović. Marko je osjetio kako mu se tlo urušava pod nogama. Grlo mu se osušilo. Srce je počelo brže i jače kucati. 24 godine, gotovo četvrt stoljeća, bez ovog lica. Vrijeme je kao da je stalo. Ponovno je bio 16-godišnjak koji je zadnji put vidio majku kako plače, moleći ga da ne ode. A sada je bila pred njim, ostarela, umorna, ali uvijek ista draga majka. Dobar dan, rekla je plašljivo brišući ruke o pregač. Ana mi je rekla da vam je juha bila po volji. Hvala lijepa. Ne često nam dolaze tako ugledni gosti. Glas, taj nježni, melodični glas koji mu je pjevao uspavanke, čitao priče, šaptao. Ne boj se, tijekom oluja, gušio je Marka dok je pokušavao kontrolirati emocije koje su ga preplavile. Ivan je nešto govorio, zahvaljivao na izvrsnom jelu, ali Marko nije čuo riječi. Gledao je majku i nije mogao vjerovati da je ovo stvarno. Hvala na izvrsnom jelu, govorio je Ivan. Puno mnogo mjestima, ali nikada nisam kušao ovakvu juhu. Oj, što kažete? Odgovorila je Marija postiđeno. Kuhala sam kako znam. Recept je jednostavan od bake. Samo stavim dušu u svako jelo. Staviti dušu. Marko se sjetio kako je to govorila prije. Hrana se mora pripremati s ljubavlju, inače neće donijeti radost. Koliko dugo već radite ovdje? Čuo je Ivanov glas. Oj, već 5 godina ovaj restoran je moj, odgovorila je Marija. Nakon što mi je muž umro, 3 godine sam radila gdje god sam mogla da preživim. Zatim sam prodala seosku kuću i odlučila otvoriti vlastiti posao. Uvijek sam voljela kuhati, pa je sve tako ispalo. Muž je umro. Marko je osjetio mješavinu olakšanja i krivnje.
To znači da ta noćna mora više ne postoji. Imate li obitelj? Nastavio je Ivan, ne sluteći kakvu oluju emocija izaziva svojim nevinim pitanjima. Marijino se lice smračilo. Imala sam sina, rekla je tiho. Ali nestao je. Već 24 godine ga nema. Marko je stisnuo zube. Nestao. Još uvijek ne zna što se s njim dogodilo. Nestao. Iznenadio se Ivan. Otišao je od kuće s 16 godina, nastavila je žena, a u glasu joj se osjetio neukrotiv bol. Moži, ja tada smo se često svađali. Pijao je. Marko to nije podnio pa je otišao. Ostavio je poruku da se ne vraća i zaista se nije vratio. Marko je izgovorio njegovo ime s tolikom nježnošću da je Marku steglo prsa. Oprostite na neprimjerenom pitanju, rekao je Ivan oprezno, ali ste li tražili sina? Marija je tužno nasmiješila. Kako ne bih tražila? Otišla sam na policiju i privremene detektive. Prve godine pretražila sam pola zemlje, ali novac se iscrpio, a nakon muževe smrti bilo je vrlo teško. Vanjalo je nekako živjeti, raditi. Najprije kao čistačica u školi, zatim kao kuharica u menzi, a zadnjih 5 godina ovdje. Ali nisam prestala čekati. Još uvijek čekam. Marko je zatvorio oči. Sjetio se te noći prije 24 godine. Otac je došao kući pijan kao i uvijek. Započela je još jedna skandalozna scena. Vrisci, razbijeno posuđe, majčine suze. Zatim ga je otac podignuo ruku, a nešto u 16-godišnjem Marku puklo je. Stao je između roditelja, primio udarac u lice i pobjegao iz kuće. Tada je krivio ne samo oca, nego i majku. Zašto to trpi? Zašto ne ode? Zašto dopušta da se to događa? Noću se vratio dok su roditelji spavali, spremio stvari i ostavio poruku. Ne mogu više živjeti ovdje. Ne tražite me, Marko. Mislio je da čini pravo. Mislio je da će majka razumjeti i sama pronaći snagu da napusti alkoholičara. Ali izgleda da 24 godine pati ne znajući je li sin živ. Kakav je bio? Upitao je Ivan. Vaš sin. Marijino se lice ozarilo osmijehom. Divan dječak, rekla je s ponosom. Pametan, odlučan. Dobro se učio. Uvijek je pomagao kod kuće. Volio je kuhati sa mnom u kuhinji. Imao je zlatne ruke. Sve što je dodirnuo uspijevalo mu je. Izvadila je iz džepa pregača istrošenu novčanik i izvukla malu fotografiju. Evo, pogledajte. Imao je 15 godina. Ivan je uzeo fotografiju i pažljivo je pregledao. Na slici je bio mršav adolescent. Marko je ukradom pogledao sliku i okrenuo se. Ta fotografija snimljena je godinu dana prije njegova bijega. Sjećao se tog dana, majka ga je nagovorila da se fotografira za školske izložbe. Lijep dječak, rekao je Ivan iskreno. Sigurno se razvio u divnog čovjeka. To i ja mislim, uzdahnula je Marija. Ako je živ, naravno, već ima 40 godina. Možda ima obitelj, djecu, ili možda još uvijek ljuti na nas, na oca. A što se dogodilo s ocem? Upitao je Ivan nježno. Ubio se pijankom, kratko je odgovorila žena. 7 godina nakon što je Marko otišao, prije smrti govorio je da će ga sin oprostiti, da će ga sigurno pronaći i oprostiti. Marko je osjetio kako mu se sve steže iznutra. Otac je umro prije 17 godina, a on to nije ni znao. Nije otišao na sprovod, nije podržao majku u teškom trenutku. Posljednje godine mnogo je patio, nastavila je Marija. Shvaćao je da je zbog njegova alkoholizma sin otišao. Nekoliko puta pokušao je prestati piti, ali nije mogao. Govorio je, kako ću pogledati Marku u oči kad se vrati. Te su riječi duboko pogodile Marka. Ispada da je otac također patio. Shvaćao je svoju krivnju, a on mu nikada nije dao priliku da se iskupi. Mora biti teško sama, rekao je Ivan s suosjećanjem. Marija se uspravila pokušavajući izgledati vedrije. Ništa, snalazim se. Restoran je mali, ali za život stigne. Ana mi pomaže. Dobra je djevojka, postala mi je poput kćeri. I imam stan ovdje iznad restorana. Marko je zamislio kako majka živi u malenom kutiću iznad restorana. Radi od jutra do noći da preživi kraj mjeseca. A on je u međuvremenu gradio poslovno carstvo,
kupovao skupe automobile i stanove, letio svijetom. Oprostite, rekao je prvi put progovorivši nakon što je ugledao majku. Kako se zovete? Marija, odgovorila je žena. A vi? Marko je na trenutak zastao. Nije mogao reći svoje pravo ime. Majka bi ga odmah prepoznala. Josip, slagao je. Josip Horvat. Drago mi je. I meni, Josipe. Odakle dolazite? Iz Splita za Zagreb. Putujemo, odgovorio je Ivan. Zbog posla. Još je daleko. Žao mi je, suosjećala je Marija. S ovakvom kišom valja voziti oprezno. Koliko se nesreća dogodi u ovakvo vrijeme. U glasu joj se osjetila majčinska briga, a Marku se nešto bolno stegnulo u prsima. Brine se za neznance, kao što je nekada brinula za njega. Nakon razgovora, Marko je osjetio potrebu za zrakom. Oprostite, promrmjao je i izašao iz restorana pod kišu, ne mareći za skupi odijelo koje se natapalo. Ruke su mu drhtale, dah mu se prekinuo. 24 godine uvjeravao se da je postupio ispravno, da ga majka ne bi razumjela, da je pijanog oca umjesto sina. A sada ispada da ga je čekala svih tih godina. Stajao je pokraj auta, duboko udišući svježi zrak i pokušavajući obuzdati emocije. Nakon nekoliko minuta izašao je Ivan. Marko, što se događa? Upitao je zabrinuto. Rhtiš. Marko se okrenuo. Lice mu je bilo oblajveno suzama. Ivan, to je moja majka. Marija Vlahović. Nisam je vidio 24 godine. Ivan je na trenutak ostao zapanjen. Tvoja majka? Stvarna majka? Da, pobjegao sam od kuće s 16 godina i nikada se nisam vratio. Mislio sam da me neće oprostiti. Bože moj, promrmjao je Ivan. A nije te prepoznala? Promijenio sam se puno, brada, naočale, ugojio sam se, pa sam promijenio ime. Marko, ovo je nevjerojatno. Moraš joj reći odmah. Marko je odmahnuo glavom. Ne mogu. Jesi li čuo što je govorila? Krivi se što sam otišao. A ja sam mislio da me izdala birajući pijanog oca. Ali sada shvaćaš da si se prevario, rekao je Ivan. Naravno da shvaćam, uzviknuo je Marko. Bila je mlada žena. Bojala se ostati sama s djetetom, a ja sam bio egoistični adolescent koji nije htio razumjeti. To je još više razlog da joj sve kažeš, navaljivao je Ivan. Jesi li vidio kako joj se oči zasjaju kad govori o tebi? Voli te, Marke. Voljela te i čekala svih tih godina. A ako me ne oprosti zbog napuštanja, zbog 24 godine šutnje? Ona je majka. Nisi čuo što je govorila? Spremna je oprostiti sve samo da se vratiš. Marko je šutio, boreći se s proturječnim osjećajima. S jedne strane, sanjao je zagrliti majku, zamoliti oproštenje, ispričati joj svoj život. S druge strane, bojao se razoriti njezine iluzije o izgubljenom sinu. Strah me je, Ivane, priznao je. A ako je razočaram, ako shvati da je njezin sin postao egoistični osjetnik? Što pričaš? Uzrujao se Ivan. Jedan si od najpoštenijih ljudi koje poznajem. Iskren si, pouzdan, pravedan i dobar, iako to pokušavaš sakriti. Ali napustio sam je, uporno je ponavljao Marko. Bio si dijete. 16 godina, Marke. U tom dobu svi čine gluposti, ali sada si odrasli čovjek i možeš sve popraviti. Iz restorana su dopirali zveckanje posuža i tihi glasovi. Marko je zamislio majku kako posprema stolove, sprema se zatvoriti restoran sama, kao svih tih godina. U redu, rekao je konačno, ali ne znam kako joj to reći. Pusti me da ti pomognem, predložio je Ivan. Imam ideju. Vratili su se u restoran. Marija je s radošću pogledala Marka. Josipe, lijepo da si se vratio. Već sam se uplašila da ti je loše. Sve je u redu, uvjerio ju je Marko. Samo sam htio uzeti malo zraka. Marija, rekao je Ivan izvlačeći telefon. Imam poznanika koji se bavi potragom za osobama. Vrlo profesionalno radi. Možda može pomoći pronaći vašeg sina. Oči žene zaiskrile su se nadom. Zaista. Ali to sigurno košta puno.
Ne brinite se zbog toga, uvjerio ju je Ivan. Ako želite, mogu ga odmah kontaktirati. Da, molim vas, zamolila je Marija. Prihvaćam sve. Ivan je izvadio telefon i pretvarao se da bira broj. Halo, Petre. Ja sam Ivan Kovač. Da, imam zadatak za vas. Potraga za nestalom osobom. Marko Vlahović, rođen 1985. Da, nestao je 2001. Iz sela Donja Voća, Varaždinska županija. Marko se zatezao, shvaćajući da Ivan navodi njegove stvarne podatke. Što? Nastavio je Ivan. Već imate informacije. Ne može biti. Da, poslao sam fotografije na telefon. Završio je razgovor i pogledao Mariju. Nevjerojatno. Moj poznanik kaže da ima novih informacija o vašem sinu. Sad će poslati fotografije. Istina je, prošaptala je žena. Ivan je otvorio galeriju na telefonu i izabrao staru fotografiju Marka od prije 5 godina, kad je bio bez brade i brkova. Slika je snimljena na korporativnom događaju dok je Marko još slijedio modnu frizuru. Pogledajte, rekao je pružajući joj telefon. To je vaš sin. Marija je uzela telefon drhtavim rukama. Nekoliko sekundi je curila u ekran, zatim je polako podigla pogled na Marka. Marko, upitala je jedva čujno. Sine moj, jesi li to ti? Marko je skinuo naočale i kimnuo. Da, mama, ja sam. Marija se zateturala, a Marko ju je pridržao. Mamica, prošaptao je, a ta riječ je izasthala iz srca. Marko, moje dijete, glas joj se prekinuo. Živ si, pronašao sam te. Pružila je drhtavu ruku i dotaknula mu lice kao da ne vjeruje da je to stvarno. Bože moj, kako si se promijenio. Potpuno odrasla, lijepa. Tada se i on slomio. Marko je pao na koljena pred majkom i zagrlio je, priljubljujući lice uz nju kao u djetinjstvu. Oprosti mi, mama, oprosti mi za sve, što sam otišao, što nisam pisao, nije zvao. Mislio sam. Tiho, moj dragi, plakala je Marija milujući mu glavu. Sve je prošlo. Najvažnije je da si se vratio. Toliko sam čekala ovaj dan. Ana, čovši plać, istrčala je iza pulta i stala zatečena. Ana, rekla je Marija kroz suze. Ovo je moj sin. Moj Marko se vratio. Djevojka je stisnula ruke i također zaplakala od radosti. Kao u bajci, šaptala je. Kao u bajci. Dugih je vremena Marko i majka nisu mogli otpustiti jedno drugo. Ostali gosti u restoranu diskretno su promatrali emotivnu scenu. Neki su čak imali suze u očima. Ana, shvativši važnost trenutka, odlučila je zatvoriti restoran prije vremena kako bi pružila privatnost obitelji. Ne mogu vjerovati, ponavljala je Marija ne prestajući milovati sinovo lice. Ovdje si, živ si. Sa mnom si. Mama, oprosti mi, nastavio je Marko. Bio sam glup, egoističan. Napustio sam te kad si me najviše trebala. Ne govori to, prekinula ga je Marija odlučno. Bio si samo prestrašeno dijete. Ja sam te trebala bolje zaštititi. Trebala sam biti jača. Ivan, videći da majka i sin trebaju vrijeme nasamo, diskretno se približio. Marko, idem se prošetati po selu. Uzmite koliko vam vremena treba. Kad su ostali sami, Marija je odvela sina za stol pokraj prozora gdje su jeli. Ispričaj mi sve, rekla je uzimajući mu ruke. Ova 24 godina želim znati sve. Gdje si živio? Kako si se snalazio? Jesi li bio sretan? Marko je počeo priču od početka. Ispričao je o noćima na stanici, o gladi, o Simirobiću koji mu je spasio život, o studiranju, o izgradnji poslovnog carstva. A nisi nikada pomislio vratiti se? Upitala je Marija s bolom u glasu. Mislio sam stalno, priznao je Marko. Ali svaka godina koja je prolazila činila mi se sve teže. Mislio sam da će ti biti bolje bez mene, da me mrziš što sam te napustio. Mrzeti te. Marija je energično odmahnula glavom. Sine moj, nema ništa na svijetu što možeš učiniti da prestanem te voljeti. Ti si moja krv, moje srce. Mama, kad je umro tata, počeo je Marko.
Ništa nisi znao, rekla je Marija nježno. Kako bi mogao znati? Tražila sam te, ali nisam imala sredstava ni veza. Trebala sam biti s tobom. Sad si ovdje, nasmiješila se Marija. To je jedino važno. Ana je donijela još čaja i domaćih slatkiša, zatim se diskretno povukla. Mama, rekao je Marko, želim ti nadoknaditi sve ove godine. Želim ti dati sve što zaslužuješ. Već si mi sve dao, odgovorila je Marija. Vratio si mi sina. Ne trebam ništa više, ali želim nešto učiniti. Ovaj restoran, na primjer, možemo ga proširiti, modernizirati, pretvoriti u najbolji u regiji. Marijine su oči zažarile. Učinio bi to za mene. Učinio bih sve za tebe, mama. Imam dovoljno sredstava, kontakta. Možemo ostvariti sve tvoje snove. Marija je pogledala oko malog restorana koji je bio utočište zadnjih godina. Znaš li što? Rekla je konačno. Da, željela bih, ne zbog novca ili slave, nego jer bi to bilo nešto što bismo zajedno izgradili, nešto što bi bilo stvarno naše. Marko je osjetio ogromnu emociju. Po prvi put nakon 24 godine imao je obitelj s kojom može dijeliti planove i snove. Onda je odlučeno, rekao je. Izgradit ćemo najljepši restoran u cijeloj Hrvatskoj, ali zadržat ćemo dušu, tvoju kuhinju s ljubavlju. A kako ćemo raditi zajedno? Upitala je Marija. Tvoji poslovi su u Zagrebu. Preselit ću ih ovdje, rekao je Marko bez oklijevanja, ili barem veći dio. Želim biti blizu tebe, mama. Već sam previše godina proveo bez tebe. Marija je ponovno zaplakala, ali ovaj put od čiste radosti. Ne mogu vjerovati da se ovo stvarno događa. Vjeruj, mama. I još nešto želim te zamoliti. Što? Na me kuhati. Želim naučiti sve tvoje recepte. Želim razumjeti tajnu tvoje kuhinje. Marija se nasmijala kroz suze. Sjećaš li se kako si kao mali uvijek htio pomagati u kuhinji? Naravno da se sjećam. To mi je bilo najdraže raditi s tobom. Onda počinjemo sutra, obećala je Marija. Naučit ću te sve što znam. Kada se Ivan vratio, zatekao je majku i sina kako uzbuđeno planiraju budućnost restorana, crtajući skice na papirnim salveticama. Sve u redu? Upitao je. Bolje nego u redu, odgovorio je Marko zračeći srećom. Ivane, izgradit ćemo na izvanredni restoran u Hrvatskoj, a ja ću učiti kuhati kao moja majka, dodao je zagrlivši Mariju. Ivan se nasmiješio. Nikada nije vidio prijatelja tako iskreno sretnog. Onda pretpostavljam da je moja investicija u ovaj projekt zagarantirana, našalio se. Naravno, nasmijao se Marko. Bit ćeš naš prvi službeni partner. Te večeri, kad su konačno morali krenuti prema Zagrebu, Marko nije htio otpustiti majku. Vratit ću se sljedeći vikend, obećao je. I svaki vikend nakon toga čekat ću te, rekla je Marija s juhom spremnom i 1000 priča za pričati. Dok su se udaljavali autom, Marko se okrenuo da vidi mali restoran dok nije nestao s vidika. Znao je da mu se život zauvijek promijenio tog kišnog dana i nije mogao zamisliti savršeniju transformaciju. Marko i majka dugo nisu mogli otpustiti jedno drugo. 24 godine razdvojenosti, boli i nostalgije rasplinule su se u suzama olakšanja i radosti. Ana se diskretno povukla za pult, pružajući im priliku da budu sami. Sjedni, sine, rekla je konačno Marija, posjadajući Marka za stol. Ispričaj mi sve. Gdje si vi? Kako si živio? Jesi li zdrav? Bože moj, toliko godina sanjala sam čuti tvoj glas. Marko je uzeo majčine ruke u svoje. Bile su ostarele, zgrubjele od rada, prekrivene žilama, ali još uvijek nježne i tople. Na prstenjaku je još svjetlucao tanak vjenčani prsten. Nije ga skinula nakon muževe smrti. Mama, počeo je, a glas mu je zadrhtao. Tako mi je sramota zbog onoga što sam učinio. Bio sam glupav dječak koji je mislio samo na sebe. Oprosti mi ovih 24 godine šutnje. Pričaj redom, zamolila je majka ne puštajući mu ruke. Kuda si otišao te noći? Još se sjećam svakog trena tog dana. Marko je zatvorio oči, vraćajući se u prošlost. Prvo sam samo lutao ulicama našeg sela. Bio sam bijesan na sve,
Na tebe, na tatu, na svijet. Hoda i plakao od ljutnje. Mislio sam da me nitko ne razumije. Zatim sam došao do stanice u županijskom centru i otputovao autobusom. Potom autostopom. Konačno sam završio u Zagrebu. Bože moj, uzviknula je Marija, a suze su joj ponovno potekle niz lice. Dječak od 16 godina sam u Zagrebu. Moj mali sin, gdje si živio? Što si jeo? Kako si preživio? Prve su sedmice bile vrlo teške, priznao je Marko, a u glasu mu se osjetila bol tih sjećanja. Spavao sam na stanici uz skitnice i djecu s ulice, u podrumima napuštenih kuća gdje su mi štakori trčali po nogama. Zimi sam gotovo umro od hladnoće. Majka ga je slušala pokrivajući lice rukama, jadikujući od užasa. Jeo sam što sam našao, nastavio je Marko nepopustljivo iskreno. Ponekad iz kontejnera pokraj restorana, ponekad prosio. Sjećam se kako sam jednom 3 dana nije jeo ništa. Onesvijestio sam se na ulici od gladi. Sine, moj jadni dječac, šaptala je Marija njišući se. Snašao sam se povremenim poslovima. Istovarivao sam kamione na tržnici za 30 eura dnevno, prao suže u prljavim gostionicama, nosio vreće, ruke su mi krvarile, leža su me boljela, ali sam htio jesti. Nekoliko puta sam upao u ruke policiji zbog sitnih krađa. Ti si krado, šapnula je majka. Kruh, mama. Krado sam kruh jer sam htio jesti. Jednom sam uzeo hljeb u trgovini i pojeo ga na ulici kao životinja. Tako mi je bilo sramota, ali glad je bila jača. Marija je glasno zajecala. Oprosti mi, sine. Oprosti što te nisam zaštitila. Zbog mene si postao dijete s ulice. Ne, mama, ne plači. Nije zbog tebe, rekao je Marko čvrsto. Ja sam izabrao taj put. Bio sam glupav i oholo, platio sam to, ali onda sam imao sreće. Nastavio je pokušavajući usmjeriti razgovor na nešto svjetlije. Upoznao sam dobrog čovjeka, poduzetnika Simurobića. To se dogodilo na tržnici, gdje sam već mjesec dana istovarivao kamione. Vidio je da unatoč svemu nisam lijen. Ne pijem, ne pušim, ne psujem kao drugi dječaci. I što je učinio? Upitala je Marija s nadom u očima. Pristao se i pitao me, dječac, odakle si toliko obrazovan? Nisi valjda odavde? Ispricao sam mu svoju priču. Sima me saslušao i rekao, imaš li kuću? Odgovorio sam da nemam. Hoćeš li raditi? Pitao me. Radit ću, rekao sam, pa me poveo sa sobom. Marijine su oči zasjale od nade. Kakav divan čovjek, mama, doslovno mi je spasio život. Glas mu je drhtao od zahvalnosti. Dao mi je ne samo posao, nego i stan, mali kutić, ali topao u podrumu njegove kuće. Hranio me, odijevao, liječio. Već sam tada počeo kašljati od tog života. Postao mi je otac kakvog nisam imao. Neka ga Bog blagoslovi, prekrižila se Marija. Da nije bilo njega, možda ne bih saznao. Da, mogao sam umrijeti na ulici ili postati kriminalac, kemnuo je Marko. On je to razumio. Govorio je, Marko, imaš dobru glavu i pošteno srce. Neću te pustiti da propadne. I nije me pustio. Isprica mi više o njemu. Sima je imao štand na tržnici, prodavao je elektroniku, mali ali pošten posao. Načuo me sve, kako raditi s ljudima, kako računati novac, kako se ne dati prevariti, ali najvažnije, naučio me vjerovati u sebe. Marko je zastao, sjećajući se. Znaš li što mi je rekao prvog dana? Dječac, možeš postati tko god želiš, ali za to ti treba 3 stvari. Obrazovanje, poštenje i istrajnost. Bez obrazovanja bit ćeš rob, bez poštenja kriminalac, bez istrajnosti gubitnik. Bio je mudar čovjek, šapnula je majka. Insistirao je da završim srednju školu samostalno. Sam je kupovao knjige. Govorio je, radit ćeš sa mnom, ali učenje je obavezno. To ti je ulaznica u normalan život. I sveučilište je zasluga njegova. Kad sam diplomirao s dobrim ocenama, rekao je, sada poslovne nauk, bit ćeš pravi poduzetnik, ne prodavač. Nisam htio,
Bojao sam se da neću moći. A on je rekao, strah je normalan. Nenormalno je predati se strahu. I upisao si. Uspio sam. Učio sam danju. Radio noću. Sima mi je pomagao materijalno i moralno. Kad bih došao kući nakon učenja i posla, umoran i ljut, on bi napravio čau i rekao, reci što si novo naučio. Marija je slušala zadržavajući dah. A što se dogodilo poslije? Markovo se lice smračilo. Sima je obolio kad mi je bilo 25 godina. Rak pluća. Liječnici su rekli da je neoperabilno. Ostalo mu je nekoliko mjeseci. Bože moj, uzviknula je Marija. Posljednje su sedmice nisam se maknuo od njegova kreveta. Trpio je strašne boli, ali i dalje je mislio na mene. Pozvao je javnog bilježnika i ostavio mi svoj posao. Odupirao sam se, govorio da to ne zaslužujem. A on je rekao, zaslužio si zbog poštenja i lojalnosti. Nemam djece. Ti si mi postao sin. Marko je pao, boreći se sa suzama. Prije smrti mi je rekao, Marko, učinio sam za tebe sve što sam mogao. Sada je na tebi. Pronađi svoju obitelj. Tvoja majka negdje te čeka. Ne ponavljaj moju grešku. Ja se nikada nisam oprostio od roditelja. A što si mu odgovorio? Da ću razmisliti. Uhvatio me za ruku i prošaptao. Ne razmišljaj, djeluj. Inače će biti prekasno. To su bile njegove posljednje riječi. Marija je plakala ne skrivajući suze. Ali nisam ga poslušao, priznao je Marko s gorčinom. Pokopao sam ga, preuzeo posao i uronio se u rad kao u oklop. Proširivao sam poslovanje, otvarao nove smjerove, zarađivao novac. Mislio sam da će uspjeh utišati bol. I utišao ju je. Ne, mama. Što sam više novca imao, to sam se više osjećao prazno. Kupovao sam stanove, automobile, odijela, ali nije bilo sreće. A što je bilo najgore? Znaš li što je bilo najgore? Bojao sam se tišine jer bi u tišini počeo misliti na tebe. Kako si vjerojatno plakala noću, kako negdje postoji kuća gdje me još čekaju, pa sam se još više bacao u posao. A prijatelji, žene? Ivan je jedini pravi prijatelj. Ostali su poslovni partneri, a žene? Marko je odmahnuo glavom. Izašao sam s raznim, ali čim bi se stvar ozbiljno, bježao sam. Nisam dopuštao nikome da mi se približi. Zašto? Jer sam se bojao ponovno izgubiti nekoga. Bojao sam se ponovno nauditi. Govorio sam si, bolje sam sam nego da nekoga osramotim. A kako si živio bez ljubavi? Loše. Mama, vrlo loše. Znaš, bilo je noći kad bih se probudio u znoju i shvatio da sve što imam je mjehur bez obitelji. Marija je pružila ruku i nježno mu pomilovala obraz. Ali sada smo zajedno. Sine, sada si kod kuće. Da, mama, šapnuo je Marko stežući joj ruku. Konačno sam kod kuće i neću nigdje dalje. Obećavam. Ana je donijela svježi čaj i diskretno sjela na stranu, ne želeći ometati obiteljski razgovor, ali ni ne mogavši otići, previše dirnjiv bio je taj susret. Mama, rekao je Marko, sada želim brinuti o tebi. Preseli se sa mnom u Zagreb. Imam veliki stan. Čekaj, sine, zaustavila ga je Marija. Ne žuri. Ovaj restoran je moj život zadnjih 5 godina. Ovdje su moji prijatelji, moja sjećanja. Ali mama, teško ti je samoj. A tko je rekao da mi je teško? Nasmijala se majka. Volim kuhati za ljude, gledati njihova zadovoljna lica. To mi je poziv. Marko je razmislio. Navikao je rješavati probleme brzo i radikalno, ali shvatio je da se majčin život ne može naglo promijeniti. U redu, prihvatio je. Ali želim ti pomoći razviti poslovanje. Ovaj tvoj talent mora upoznati cijeli svijet. Koji talent? Začudila se Marija. Mama, tvoja juha je umjetničko djelo. Bio sam na mnogim mjestima, kušao kuhinju najboljih restorana, ali nikada nisam naišao na ovakav okus. Oči majke zablistale su od ponosa. Zaista. Naravno, potvrdio je Ivan. Marko ima pravo. Imate nevjerojatan talent, mama.
A što ako ovdje izgradimo pravi restoran? Predložio je Marko. Lijep, moderan, ali s tvojom kuhinjom s dušom. Ti bi bila glavna kuharica, a Ana upraviteljica. Je li to moguće? Upitala je Ana s nadom. Naravno da jest, uvjerio ju je Marko. Imam novca i kontakata. Napravit ćemo od ovog mjesta pravu atrakciju. A kako ćemo se zvati? Upitala je Marija. Izvor Vlahovića, izgovorio je Marko svečano. Zvuči savršeno. Sviđa mi se, kimnula je majka. Ali bit će vrlo skupo, sine. Mama, rekao je Marko strpljivo. Imam dovoljno novca da izgradim 10 takvih restorana, ali treba mi samo jedan, tvoj. Mjesto gdje ću se osjećati kao kod kuće. Marija je razmislila. Iako zaista vrijedi pokušati, cijeli život sam sanjala o pravom restoranu. Odlično, obradovao se Marko. Sutra ću početi tražiti arhitekta i graditelje. Marko, doći ćeš? Upitala je majka s nadom. Svaki vikend, obećao je, a možda i češće. Moram nadoknaditi 24 godine razdvojenosti. A za blagdane doći ću ja u Zagreb, naravno. Pokažem ti stan. Upoznat ću te s prijateljima i kolegama. Bojim se da neću uklopiti u tvoj svijet, sumnjala je Marija. Mama, uklopit ćeš se svuda, uvjerio je Marko. Ti si najizvanrednija žena na svijetu i ponosit ću se tobom. U tom trenutku zazvonio je Ivanov telefon. Oprostite, rekao je pogledavši ekran. Vjerojatno je moja žena. Brine se. Odmaknuo se do prozora da razgovara. Marko i majka ostali su sami. Sine, rekla je Marija tiho, oprosti mi što nisam otišla od tvog oca tada, što nisam mogla zaštititi tebe. Mama, ne treba, odmahnuo je Marko. Učinila si sve što si mogla, a ja sam bio premlad da to shvatim. Znaš, priznala je majka. Veliko sam se bojala da ako te ikada pronađem, bit ćeš ljut na mene. A ja sam se bojao da me nećeš oprostiti što sam te napustio, odgovorio je Marko. Ispada da smo se oboje uzalud bojali. Ivan je završio razgovor i vratio se za stol. Moja žena je zabrinuta, objasnio je. Već smo 5 sati na putu. Marko je pogledao na sat. Dan se približavao noći, a još su morali stići u Zagreb. Mama, moramo krenuti, rekao je s žaljenjem. Ali vratit ću se sljedeći tjedan. Obećavam. Naravno, sine, čekat ću te. Izvadio je kreditnu karticu i pružio je majci. Uzmite ovo za početak. Marko, ne treba, usprotivila se Marija. Treba, rekao je čvrsto. Moj je posao brinuti se o tebi. Toliko godina to nisam radio. Majka je uzela karticu drhtavim rukama. Sine. Marko je napisao svoj broj telefona na salvetu. Zovi u bilo koje doba iz bilo kojeg razloga. Danju, noću, nije važno. Uvijek ću se javiti. Sigurno ću zvat, obećala je Marija. Ustali su od stola. Marko je dugo grlio majku, ne želeći je otpustiti. Mama, toliko te volim, šapnuo je. Oprosti što ti to nisam rekao 24 godine. I ja te volim, moj dragi, odgovorila je majka. Nikada nisam prestala te voljeti. Ana se također približila da se oprost. Hvala što ste vratili Mariji, rekla je. Toliko je čekala ovaj dan. Hvala tebi, Eno, što si je čuvala, odgovorio je Marko. Vidimo se sljedeći tjedan. U autu su dugo šutjeli. Marko je gledao kroz prozor, preživljavajući događaj. Ivan nije smio prekinuti šutnju prijatelja. Ivane, rekao je konačno Marko. Hvala. Da nije bilo tebe, nikada se ne bih odlučio suočiti s njom. Nema na čemu, odgovorio je Ivan. Samo sam vidio kako oboje patite. Ona ne znajući je li sin živ. Ti ne znajući hoće li te majka oprostiti. Znaš, rekao je Marko zamišljeno. Toliko godina sam se smatrao siroće, a ispada da imam majku, najdivniju majku na svijetu. A sada imaš priliku da sve popraviš, primijetio je Ivan. Da, kimnuo je Marko. Izgradit ću joj najbolji restoran u županiji da svi znaju kakvu imam talentiranu majku. Izvadio je telefon i nazvao asistenta. Tomice,
Otkaži sve moje sastanke sljedeći tjedan. Da, sve. Imam obiteljske stvari. Ne, ništa loše. Naprotiv, vrlo dobre stvari. Spustio je slušalicu i nasmiješio se. Znaš, Ivane, prvi put nakon mnogo godina posao dolazi u drugi plan. Postoje stvari važnije od novca i ugovora. Na primjer, obitelj, jednostavno je odgovorio Ivan. Moja majka čekala me 24 godine. Sada je na meni da joj dokažem da nije uzalud čekala. Prošla je 7. Marko je došao vidjeti majku kao što je obećao, ali ovaj put nije bio sam. S njim su došli najbolji arhitekt iz Zagreba, dizajner interijera i izvođač radova. Mama, pogledaj, pokazivao je Marko skice. Ovdje će biti glavna blagovaonica za 60 osoba. Evdje je VIP zona za posebne goste, a ovo je kuhinja tvojih snova s najmodernijom opremom. Marija je gledala planove s divljenjem i određenim strahom. Marko, ovo je vrlo skupo. Brini se, mama, strpljivo je objašnjavao sin. Imam dovoljno sredstava. Najvažnije je da ti se svidi. A što će biti sa starim restoranom? Upitala je. Ovdje je toliko sjećanja. Sve ćemo očuvati, uvjerio je Marko. Ovaj stol gdje smo sjedili tog dana sigurno ostaje, kao i fotografije na zidinama, samo će sve biti ljepše i modernije. U sljedećim mjesecima njihov odnos se u potpunosti obnovio. Marko je dolazio svaki vikend, a ponekad i usred tjedna. Pomao je na projektu restorana, učio od majke kulinarske tajne, jednostavno uživao u njezinom društvu. Ovu juhu pravila je već tvoja prabaka, pripovjedala je Marija miješajući aromatično jelo. Tajna je u tome što povrće treba dodavati u određenom redoslijedu, a meso kuhati najmanje 2 sata, a najvažnije, kuhati s ljubavlju. Marko je pamtio svaku riječ majke. Shvaćao je da prima ne samo recepte, nego i komadić obiteljske povijesti od koje je bio lišen toliko godina. Mama, rekao je jednom dok su zajedno pripremali večeru, shvatio sam što mi je cijelo vrijeme nedostajalo. Pokušavao sam ispuniti prazninu duše novcem i uspjehom, a samo ju je mogla ispuniti tvoja ljubav. Glupane moj, nasmiješila se Marija. Moja ljubav uvijek je bila s tobom, samo si to zaboravio. Izgradnja novog restorana brzo je napredovala. Marko je osobno nadzirao svaku fazu, ne štedeći na kvalitetnim materijalima i opremi. Htio je da sve bude savršeno. Marko, govorila je majka promatrajući rad graditelja. A ako ljudi ne razumiju našu kuhinju? Ako im se ne svidi? Mama, tvoje jelo sviđat će se svima, odgovorio je sin samouvjereno, jer imaju glavni sastojak, ljubav. Tijekom tog vremena Marko je donio još jednu važnu odluku. Postupno je prepustio upravljanje zagrebačkim uredima svojim pomoćnicima, pripremajući se za selidbu blizu majke. Siguran si? Upitao je Ivan. Glavni posao je u Zagrebu. Ivane, shvatio sam najvažnije, odgovorio je Marko. Novac se može zaraditi bilo gdje, ali majku imam samo jednu i već sam prošao 24 godine bez nje. Restoran Izvor Vlahovića otvoren je pola godine nakon tog nezaboravnog kišnog dana. Na otvaranju prisutni su bili novinari, poznati kuhari, kritičari iz županije pa čak i iz Zagreba. Marija, odjevena u lijepu kuharsku uniformu, nervozno je dočekivala prve goste. Marko se nije micao od njenih koraka, podržavajući je i ohrabrujući. Mama, uspjet ćeš, šaptao je. Samo kuhaj kako znaš, s dušom. A ako im se ne svidi? Brinula se. Evdje je toliko važnih ljudi. Mama, tvoja hrana je umjetnost, a umjetnost razumiju svi. Prvo jelo koje su poslužili gostima bila je ta ista povrtna juha s češnjevkom. Marko je s punim srcem promatrao kako kritičari kušaju majčino djelo. Nevjerojatno, uzviknuo je poznati gastronomski kritičar iz zagrebačkog časopisa. Ovo je prava domaća kuhinja najvišeg nivoa. Gdje ste to naučili kuhati? Novinari su pitali Mariju. Iz života, jednostavno je odgovorila. Kuhala sam od djetinjstva, ali najvažnije je da kuhanje za ljude koje volim. A što znači ovaj restoran za vas? Upitao je televizijski reporter. Nije samo restoran, odgovorila je Marija gledajući sina. Ovo je mjesto gdje se moja obitelj ponovno okupila.
Ovdje mi se sin vratio kući. Do kraja večeri bilo je jasno da restoran čeka ogroman uspjeh. Narudžbe za stolove stigle su već sljedeći dan. A za tjedan dana raspored je bio popunjen za mjesec dana. Mama, rekao je Marko zagrlivši majku, uspjela si. Sad će cijela Hrvatska znati za tvoj talent. Ne, sine, usprotivila se Marija. Uspjeli smo zajedno, kao što i obitelj treba. Mjesec dana kasnije restoran je ušao u rangiranje najboljih u regiji, a pola godine kasnije pisali su o njemu i u zagrebačkim publikacijama. Ljudi su dolazili 100 kilometara da kušaju legendarnu Marijinu povrtnu juhu. Znaš, rekao je Marko majci na dan prvog rođendana otvaranja. Mislim da bi djed Luka bio ponosan na nas. Naravno da bi bio ponosan, nasmiješila se Marija. Uvijek je govorio, najvažnije u životu je ne izgubiti čovjekovost, a mi je nismo izgubili. Ana je postala upraviteljica restorana i odlično se snalazila u obvezama. Ubrzo se udala za lokalnog učitelja, a Marija je bila svjedok na vjenčanju, koje je naravno održano u njihovom poznatom restoranu. Sad imam tako veliku obitelj, radovala se Marija pred Markom. Ti, Ana s mužem, stalni gosti koji su postali gotovo obitelj. Tko bi pomislio da će mi život u tim godinama toliko promijeniti? Prošlo je 2 godine od obiteljskog susreta. Marko je trajno premjestio sjedište svoje tvrtke u županijski centar, kupivši tamo modernu poslovnu zgradu. Sine, upitala je Marija, ne nedostaje ti život u Zagrebu? Mama, odgovorio je Marko, shvatio sam jednostavnu istinu. Sreća nije u tome gdje živiš, nego s kim si. A uz tebe sam sretan bilo gdje. Ivan je često dolazio u posjet, donoseći obitelj. Njegova djeca voljela su Mariju i nazivala su je bakom. Bakice Marija, pitala je Ivanova mlađa kćerka, je li istina da je stric Marko jednom bio izgubljen? Nije bio izgubljen, draga, odgovorila je Marija. Samo je dugo tražio put kući, ali najvažnije je da ga je pronašao. Jedne noći Marko je majci ispovjedio, znaš, mama, prije sam se bojao osnovati obitelj. Bojao sam se ponoviti naše greške, a sad shvaćam. Najvažnije nije izbjegavati greške, nego voljeti i biti blizu onih koje voliš. Znači li to da ćemo čekati snahu? Nasmiješila se Marija. Čekat ćemo, obećao je sin. Ali samo onu koja voli tvoju juhu. I zaista, godinu dana kasnije Marko je upoznao liječnicu Jelenuk.